Zdravo, zdravo, dragi moji. Dobrodošli nazad na moj kanal. Veliki pozdrav. Šokantnu izjavu Barisa Baktaša i Jagmurjuksel. Ne trebaš mi da uspijem. Tajanstvena veza između Baris Baktaša i Jagmurjuksela, koji je postao jedan od najpopularnijih parova u Turskoj sa TV serijom Krvavo cvijeće osveta, u kojem su zajedno i u kojoj dijele glavne uloge, ponovo izašlo na vidjelo sa iznenađujućim razvojem društvene mreže, koje je potresla vijest da su nedavno započeli ljubavnu vezu. Potresla su iznenađujuće izjave Barisa Baktaša o Jagmurjukselu. U intervju u kojem je par učestvovao kako bi odgovarao na pitanja o njihovoj vezi, zapanjujuće izjave Barisa Baktaša privukle su pažnju. Dok je pričao o svojoj uspješnoj saradnji sa Jagmurjukselom, zgodni glumac Baris iznenadio je svoje fanove i medijski svijet riječima: "Ne trebaš mi da budem uspješan." Nakon ovih riječi javila se znatiželja kako napreduje veza između njih dvoje i da li će se njihova saradnja u njihovoj seriji nastaviti. Ova vijest, koja se brzo proširila među korisnicima društvenih mreža, podijelila je fanove na dvoje, dok su jedni tumačili izjave Barisa Baktaša kao da je veza između njih dvoje prekinuta, drugi su odahnuli, misleći da su te riječi samo poslovne i orijentirane. Međutim, bez obzira na sve, čini se da se ovim upečatljivim izjavama Barisa Baktaša mediji i navijači dugo raspravljaju. Tokom intervjua Barisa Baktaš, koji je dobio mnoga pitanja o svojoj saradnji sa Jagmurjukselom i njegovom privatnom životu, Baris je još jednom istakao svoje povjerenje u svojoj karijeri, davanjem izjavi rekavši: "Imamo saradnju sjajnu sa Jagmurom, ali meni niko ne treba za moj lični uspjeh i karijeru." Ova izjava je izazvala spekulacije između njih dvoje. Uprkos ovim iznenađujućim izjavama Barisa Baktaša, Jagmurjuksel još nije reagovala. Ostaje kuriozitet kako će na ovu situaciju reagovati lijepa glumica, koja svojim šutanjem skreće pažnju. Činjenica da Jagmurjuksel nije mijenjala svoje objave na svojim profilima na društvenim mrežama i šutila po tom pitanju, izazvala je više radoznalosti među njenim pratiocima. Riječi Barisa Baktaša "ne trebaš mi da uspijem" brzo su se proširile društvenim mrežama i izazvale burnu debate među navijačima, dok su neki korisnici protumačili Barisove izjave kao znak da je njihova veza gotova. Drugi su tvrdili da su ove riječi samo profesionalni stav. Nakon ovih događaja, sve su oči okrenute za budućim projektima i odnosima Barisa Baktaša i Jagmurjuksela. Kako fanovi željno iščekuju novi projekte u kojima će par učestvovati zajedno, postoji nekoliko spekulacija o tome kako će Baris i Jagmur podnijeti ovaj proces. Kao rezultat toga, iznenađujuće izjave Barisa Baktaša imale su veliki uticaj ne samo u svijetu časopisa, već i među njegovim sljedbenicima. Ovaj događaj može ukazivati na početak nove ere u vezama i karijerama Barisa i Jagmura. Put kojim će par krenuti narednih dana pomno će pratiti mediji i fanovi. Veliki pozdrav!